Počeli su kao dragovoljni ročnici, a danas su kao vojnici. Prvi put teoriju primijenili u praksu. Nina ima 19 godina. Kaže da je od malih nogu znala da će biti vojnikinja. Mislim da je najteže bilo psihički ostati, recimo, stabilan, da nas neke stvari toliko ne diraju. I, ali osim psihičkog, naravno, to je bilo i fizičkog napora, pogotovo za nas ženske, pošto se nema nikakve razlike između muškaraca i žena. Dobrovoljni vojni rok završili su krajem prošle godine i odmah dobili posao u vojsci. Strogi režim ih je, kažu, promijenio. Po meni je promijenila da sam discipliniraniji i bolji. Ono, sigurno sam bolji čovjek i spremniji, što isto sigurno ono ima kondiciranja, motorike. Dobrovoljna obuka trajala je 8 tjedana. Za to vrijeme naučili su osnove, a pravi vojni put tek počinje. Obuka je raspoređena u tri faze. Prva faza, znači, je teorijski dio, znači učionički tip, gdje ih prvo pripremamo, nakon toga oni da čekaju da izađu, da osjete akciju. U drugom dijelu, znači, radimo taktiku, drugi dio taktike i nakon toga završen dio ocjenjivanja. Do veljače 2023. dragovoljni ročnici primali su 400 eura naknade. Promjenom pravilnika od tada dobivaju 700 eura naknade. Osim toga, osiguran im je smještaj, hrana, odjeća, ali i zdravstveno osiguranje. U posljednjih nekoliko godina interes za služenje dobrovoljnog vojnog roka opada. 2021. za služenje su se prijavila 1102 kandidata, 2022. 568, a lani 616 kandidata. Hrvatska vlada sada razmatra uvođenje jednomjesečne vojne obuke. O točnom modelu tek se raspravlja. Stručnjaci misle da je to kratak rok, a Ministarstvo obrane ne želi komentirati detalje. Nažalost, to je sad stvar politike. Druga je stvar što nemamo osmišljene obrambene politike koje bi dugoročno rješavali ovo. Vi vojnika za borbenu uporabu ne možete imati ako je on još specijalista ispod godinu i pol dana. Stručnjaci smatraju kako obveza neće imati željeni učinak, ali da društvo treba pripremiti za vojnu i civilnu obranu. Istovremeno, vojska mora jačati svoj pričuvni sastav, tvrde. S obzirom na konfiguraciju Republike Hrvatske, s obzirom na položaj u ovome dijelu, mi bi trebali računati negdje između 20 i 30 tisuća pričuvnih snaga sa jasno definiranim zadaćama po cjelokupnom prostoru. Da bi došla na ovaj broj rezervista, smatra Barić, Hrvatskoj će biti potrebno 5 do 8 godina. Obveza služenja vojnog roka ukinuta je 2008. godine. Goran Latković, Al Jazeera, Gašinci.